Partija stranke za Bosnu i Hercegovinu. Koja je spojila i profesionalnu i gospodin Savko Selman naš predsjednik. Pacijenata na nivou federacije uglavnom nije bilo. Ja priznam... Pozdrav 21 koliko ja znam. Kažu kad je teška ovako politička... su uglavnom mladi, obrazovani i kadrovi. Stranke su ukazali povjerenje između ostalih meni, mom dosadašnjem. Akcija žena djeluje kao zasebno tijelo unutar stranke i svojim angažmanom doprinosi boljem...